hrvatsku javnost, hrvatski narod, da kažu da jesu topla braća, kao što je gradonačelnik Berlina. I onda bi birači na izborima dali točno glas. Ako je, ali treba priznati, treba biti muško. Jesam feder. Da, treba biti, imati snage, znati i reći. Ako jesam feder, onda jesam feder. Ako nisam, a ne skrivati se. Hvala. Čulo se ponešto i o tome kakvih se sve videokazeta može naći u Hrvatskoj. Zašto ne prikažete di muškarac sa muškarcem? A ja sam imao prilike i takve kazete gledati, gospodo draga. Da, da, pa da vidite kad izvari oči kao varen zec, kako je to ružno gledati. Nemojte, mi, ne bi nemojte se izravno obraćati i nemojte biti vulgaran, to se kaže hrvatski malo prostački. Ja? Molim. A dizanje ruku, odnosno glasovanje, bit će o ovom zakonu po svoj prilici sljedeći tjedan. U međuvremenu tek podatak kako su homoseksualni brakovi zaživjeli samo u Nizozemskoj i Belgiji. U Nizozemskoj su u tijeku i prve rastave.